Pre solo coe srce bolimo, vino mi je dal se vam premio. Pre solo coe srce bolimo. Ženicima, čestitati svim vjenicima, u monoteističkoj vjeri u jednoga Boga čestitam današnji prvi dan hidžretske nove 1446. godine i želim svima uvijek dobro zdravlje, puno radosti i sreće u svakom danu nove hidžretske 1446. godine. Od svega srca želim. Pozdrav svima.